informaciju šta je u stvari Dayton, šta su njegove ključne postavke, šta su njegova ograničenja, šta su njegove blokade, šta su njegove disfunkcionalnosti, šta su njegove nepravde i diskriminacije i kako i na koji način je moguće pokrenuti stvari naprijed. Dakle, osim ovih ekonomskih tema o kojima smo do sad govorili, pitanja ljudskih prava, drugih tema koje što evropska integracija, koje ćete obrađivati, mislim da je vrijeme da negdje na pola godine, obzirom na zaista duboku političku krizu u Bosni i Hercegovini, krizu odnosa u ovoj zemlji, na neki način porazgovaramo u okviru 90-ke, kako je naše viđenje toga, sve slobodno možete komentirati i pitati i jednostavno moramo u javnosti, a i vi tamo gdje djelujete, pokazati stupanj znanja i kompetencije ovim pitanjima. Znači, to je bio rat koji je pokrenuo preko 2.200.000 ljudi u Bosni i Hercegovini iz vlastitih domova. Znači, to je egzodus bez presedana u novijoj evropskoj povijesti, preko 50 i nešto postotaka civilnog stanovništva moralo je napustiti svoje domove, seliti. Od toga preko 1.000.000 je otišlo u 100 i nešto zemalja u Europi i svijetu, a 1.000.000 je bilo interno raseljeno. I potpisivanje Daytonskog mirovnog sporazuma, eto, ako ništa, danas možemo reći, zaustavilo je tu humanitarnu kataklizmu bez presedana i dalo šansu ovoj zemlji da na neki način u miru počne graditi jednu stabilniju budućnost. 20 godina od tada, možemo reći, u povijesnom smislu, Dayton jeste historijski akt zato što je zaustavio taj rat. Ali u perspektivnom smislu danas možemo odgovorno reći mi kao opozicija, HDZ 1990, da Dayton nije dao odgovore na ključna pitanja unutarnjeg ustroja, funkcionalnosti, učinkovitosti, stabilnosti ove zemlje i njene euroatlantske budućnosti. I to je taj izazov koji stoji pred svima nama i zato je ova tema bitna i zato je ona aktualna. Neki bi to gurnuli pod tepih i za sva vremena držali ovaj status quo koji je etablirao Dayton, a evo neki poput nas žele jednu argumentiranu, ozbiljnu raspravu o otvaranje tog pitanja na način, dakle, da Bosna i Hercegovina kao buduća, ja sam uvjeren bez obzira na sve zloguke, proroke i negativne poruke koje dolaze, da će i ona biti punopravna članica Europske unije, jednom momentu ima legitimno demokratsko pravo na demokratski ustav, aneks 4 Daytonskog mirovnog sporazuma nikad nije verificiran u parlamentu, niti je donesen rukama narodnih zastupnika. Kad smo prošle godine predstavili kao 90-ka taj model, gospodin Christian Schwarz-Schilling je održao tiskovnu konferenciju isti dan u Berlinu i rekao da je to najbolji koncept koji je do sad ponuđen uopće. Budimo ponosni na to. Znači da ljudi koji su prijatelji, koji poznaju situaciju, prepoznali su da mi ne želimo rješenja ustavna koja su dobra samo za jednu stranu, nego rješenja koja će biti dobra istovremeno za sve tri strane u kolektivnom smislu, ali isto tako za svakog čovjeka. Evo, to Dayton nije postigao. I mi imamo obvezu, dakle, da u nekom razumnom procesu se borimo da se ta pravna situacija riješi kroz ustav i da ne odustanemo od toga, da nas ne pobjede na način da kažu status je quo nemoguće, pa kao meki trbuh, niti možeš podijeliti, niti integrirati, odlučni ljudi, nema pravne države, raj za Eldorado, za interesne skupine i klijentelistički način djelovanja političkog, bez polaganja računa narodu i biračima, evo vidimo šta se sad dešava. I zato taj Dayton treba preispitivati, ne njegove dobre strane, nego preispitivati ga zbog budućnosti svih. Evo, to je jedna važna poruka koju želim reći. Osobno sam sudjelovao u prvoj reformi Vijeća ministara 2000. godine, kad je povećano na 6 ministarstava i gdje smo tada pokazali, i zašto vam ovo govorim, pokazali smo tada da s aktivnom politikom može probiti blokada. U Daytonu je bilo predviđeno 2 su predsjedatelja Vijeća ministara. Naizmjenično po mjesec dana. Uglavnom Bošnjak i Srbi. Po toj mogućnosti Hrvat nije nikad mogao biti na čelu Vijeća ministara. Sve do 2000. godine. Kad je došlo do blokade, kad se nisu dvojice supredsjedatelja, a to su bili Bosić i Silajđić, nisu mogli dogovoriti ko će predsjedavati. Pola godine nije održano Vijeće ministara. I tad su ljudi odgovorni izvana došli. I zašto govorim? Postoje prijatelji koji, ako imate argumente, i ako ste odgovorni prema državi,
A tad smo postavili pitanje, ok, ako hoćete pokrenuti vijeće ministara, morate otvoriti mogućnost da i treći konstitutivni narod bude predstavljen potencijalno na toj mogućnosti. I uvedena su tri ministarstva i razbijeno ovo supredsjedanje, uveden princip rotacije. Načelo rotacije, tada po 8 mjeseci, i evo ja mogu reći, evo, a na to i vi možete biti ponosni, ja sam bio prvi čovjek koji je bio na čelu vijeća ministara 2000. prije 15 godina, to vijeće ministara za kratko vrijeme po općim ocjenama nametnulo jednu potpuno novu filozofiju, nažalost onda je došla alijansa i sve je to stavljeno u stranu, došao je jedan drugi oblik političkih obrazaca, manipulativni, tako da je taj pristup zaustavljen. Ali tad se je pokazalo da se može, ako imate argumente, ako imate jaku političku volju, ako tražite političke prijatelje, ako ne ugrožavate drugog, znači mi nismo doveli pitanje pravo Srba i Bošnjaka da predsjedavaju, nego smo se borili da i Hrvati to pravo da. I sad vijeće ministara polako, sad više nije rotacija na 8 mjeseci, nego na 4 godine, što je dobro. Jedan je na čelu vijeća ministara i to je bolje nego ova. I otvorena je mogućnost da vijeće ministara polako predstavlja i vodi ovu zemlju. Što treba, a da svi budu adekvatno zastupljeni i da nema dominacije u odlučivanju. Vijeće ministara je, za razliku od vlade i federacije, dobilo instrument da za svaku odluku iz nadležnosti vijeća mora biti najmanje jedna ruka iz reda konstitutivnog naroda. To vlade i federacije nema, ni dan danas. Pogledajte, evo danas smo u zapadnoj Hercegovini i drago mi je da smo danas ovdje u Grudama i pozdravljam naše domaćine ovdje. Znači, županije koja je sastavljena od 4 općine, evo Grude, Ljubuški, Posušje i Široki Brijeg, dominantno većinski Hrvatska županija sa apsolutno hrvatskom većinom, možda nema nigdje ni u Hrvatskoj prostor sa postotkom takvim većim, znači nema ovdje sada kažemo ni Bošnjaka ni Srba pod navodnim znacima kao remetilaca i međunarodne zajednice, pa smo ovdje možda u najzaduženijoj županiji uopće. Neću reći da nema odgovornosti i na raspodjeli sredstava, evo, od PDV-a u Sarajevu, u gore dolje, ali pitanje upravljanja županije, njenog poslovanja, to je pitanje i za nas. Je li održivo da ovako, samo 4 općine, na ovaj način, mogu li oni uopće odgovoriti? To je legitimno pitanje. I jedno danas Goražde ili Bihać ili Posavina, legitimno je pitanje da od 10 županija sutra eksistiraju 3-4 koje su održive, koje mogu biti blizu ljudima i rješavati pitanja ona koja su predviđena ustavom županija. Ona nisu mala. Zdravstvo, školstvo, policija, urbanizam, sve važna pitanja. Pitamo se danas što ove općine i što ova županija ima u tom smislu strategija razvijeni na razini županije i resursa da je financira. Da idu ljudi osjetiti da ove prekrasne rijeke, da zaštitimo okolinu, da valoriziramo ovu blizinu granice, preko granične fondove, suradnju regionalnu. Je li ova županija našla partnere u Njemačkoj, nekoj pokrajini, Švicarskoj, Katoliji, tako da, to su ta pitanja koja mi moramo. I legitimno je pitanje sada reforme federacije, ali ne kao konačno cilja reforme. Za nas je reforma federacije opravdana, ali samo prvi korak reforme Bosne. Ne odričemo se Republike Srpske. Evo, to je politička pozicija koju želim ovdje jasno reći. I naravno, u toj reformi želimo poboljšati način sastava vlade, njenog odlučivanja u Sarajevu i jasnih nadležnosti između županija i federacije i naravno racionalizaciju broja županija, što je legitimno pravo da 3-4 županije se okrupne i mogu odgovoriti. Ne da se crtaju nove granice, nego da budu funkcionalni, da se ne troši vrijeme na neke nove ratove i preslagivanja. Evo, to je jedan od mogućih načina, evo, koji su bili Amerikanci podržavali kao pristup. Ja sam uvjeren da se mora otvoriti pitanje reforme federacije, reforme Bosne i Hercegovine, da svi oni koji žele to stanje zadržati dolaze polako u defanzivu, da vidimo danas da evo, 99% je moguće da izostane sada aranžman sa međunarodnim monetarnim fondom. Proračun i entitete Federacije i Republike Srpske u ovom trenutku su u deficitu između 800 i milijardi maraka, 800 miliona i milijardi maraka, u ovom trenutku. Šta to znači za plaće u javnom, šta to znači za mirovine, šta to znači za socijalni sektor, za branitelje, za majke, za naknade.
Ja, nek nam je Bog na pomoći ako se ovako nastavi u devetom mjesecu. Znači, opravdano je pitati, hoćemo li se mi zaduživati da bi financirali ovakav neučinkovit skup i nepravedan sustav. Dakle, koliko je moguća promjena Daytona bez nametanja sa strane? Dakle, on je nametnut međunarodne zajednice. Koliko je moguća njegova promjena ukoliko se snažno ne nametne međunarodna zajednica? Jer evidentno je da unutarnjeg dogovora nema zbog toga što nekim političkim elitama taj dogovor ne odgovara. Hvala Jozo, to je stvar ključno pitanje. Ja sam ga na neki način doticao. Nažalost, trenutno nema političke volje iznutra za promjenu. Obzirom da je Dayton u suštinskom smislu u stvari oktrojen. Ne može međunarodna zajednica niti ključne sile koje su do tog dovele pobjeći od odgovornosti i oprati poci i pilatovske ruke. I to je naša poruka. Znači, oni moraju biti dio rješenja. Je li to Dayton 2? Mnogi izbjegavaju tu riječ. Ali do revizije Daytona i njegove promjene mora doći, a to neće doći bez ključne uloge ključnih svjetskih sila, i taj proces je po meni otpočeo. Doduše evolutivno, jer u ovom trenutku postoji drugi globalni prioriteti, vidite, nemoguće proizvesti onaj multilateralni međunarodni angažman, jer je Pandorina kutija otvorena od Afganistana do Sirije, Iraka, Bliskog istoka i evo i migranata, tako da su to ti prioriteti koji se okupljaju. Ali momenat konačnog stabiliziranja jugoistoka Europe je krucijalan za nas, evropski put također, partnerstvo Europe i Amerike također, prijateljstvo sa određenim zemljama. Mi na zadnjoj sjednici vijeća za implementaciju mira ni Rusija nije blokirala neke, kao ranije, čak neke stvari. To pokazuje jednu promjenu i stvaranje pretpostavki da se ova pitanja riješe. Trebamo učiniti sve da nametnemo to pitanje međunarodnoj zajednici, ne da oni rade nešto za nas, nego da je njihov strateški interes da dođe do ove promjene o kojoj ti govoriš. I dakle, slažem se da to nije moguće bez aktivnije uloge međunarodne zajednice. Tu ulogu moramo dovesti u kontekst strateškog interesa Europe, prvenstveno Europe, za trajni mir ovdje, i taj proces je otpočeo. To što neki ga žele ignorirati, žele ga blokirati, ja tvrdim da neće moći. Ja tvrdim da će proces ići na način da će ti igrači polako početi otpadati. I neće biti za stolom kad se budu ta zajednička rješenja donosila. A donosit će se uz jaku ulogu međunarodne zajednice. Kad će to se desiti? U ovom trenutku ne bi spekulirao, ali će se desiti, treba izdržati do tuda. I mi trebamo učiniti sve da pokažemo da možemo biti partneri takvoj ulozi međunarodne zajednice, a ne da se ponašamo na ovaj način sa rukama u džepovima, guranje stvari i jednom vrstom kalkulacija i prevare međunarodne zajednice. Uradit ćemo to sutra, ne uradimo. To je ono što ja želim od vas, da budemo partneri, konzistentni, kredibilni međunarodnoj zajednici, da unutra tražimo partnera. Mi moramo unutra tražiti partnera za ovu priču. Nemamo još uvijek dovoljno, ali ih ima. Ima ih puno odgovornih ljudi i u drugim strankama, i u akademskoj zajednici, koji jednostavno ne mogu prihvatiti da je ovo svršen čin, da je ovo definitivno stanje. Slaganja, spominjali ste nepovjerenje u institucije. Koliko u ovom trenutku neki ozbiljniji monitoring Europske unije na rad vlada, na rad vijeća ministara, pa u krajnju ruku i na rad predsjedništva pomogao vraćanju tog povjerenja u institucije, ali poboljšanju cjelokupne situacije? Monitoring prvo je nužan. Kad se potpisivala izjava u zgradi Europske komisije u nazočnosti ministra vanjskih poslova Njemačke, Velike Britanije, članova predsjedništva, evo, da bude malo neskroman i subjektivan, ja sam tad rekao, nije dovoljno da potpišemo pred svima, treba nam monitoring. Tada. I mogu vam reći da su nam se pismeno, evo Ilija Sirok, zahvalili inicijatori ove inicijative na tom stavu. Tad je Dodik rekao, što bi to u predsjedništvu radio? Ja sam pred svima rekao, po aneksu 4 jedino je predsjedništvo ovlašteno
da traži članstvo ove zemlje u međunarodnim institucijama i nema ko drugi raditi po svom svijetu. Tu. Isto tako, rekao sam, poznavajući nas, mi ćemo potpisati, pa sutra prva krivina. Treba monitoring nad parlamentima, na svim razinima. Kako koja stranka, kako koji zastupnik djeluje kad je u pitanju evropski kriteriji i pravna stečevina Evropske unije. Jel blokira, jel obstruira, jel daje doprinos, i dok se ta vrsta monitoringa ne uvede, ona se polako uvodi, moram reći, polako se uvodi. Ne možete vi sve napisati, nekad nije sve ni napisano, nije sve ni napisao u ovoj programskoj agendi, ovoj reformskoj što pričaju, jer ne bi nikad niko potpisao neko, nego se samo okvir stavi, a sad će doći do malo žešćeg stiskanja i pritiskanja da se neke stvari. Pa neće javna poduzeća na ovaj način biti onaj džuboks, odnosno financijski džuboks za jednu povlaštenu kastu koja sada opet želi to uzeti i zapošljavati i dijeliti kako misli. Doće do restrukturiranja, pa i do privatizacije. Zašto je isključiti jednu pozitivnu smislu sutra? Ako će biti u funkciji razvoja zemlje. Znači, monitoring svakako, mi smo nedavno imali, Ivane, ti si bila u parlamentu, evo ja, Demokratska inicijativa je za Europu, je pozvala, bilo je 16 veleposlanika, premijeri, mi smo htjeli baš kao pitanje monitoringa uvesti kao ključni kriterij. I pozivamo prvenstveno Europsku komisiju da ona na neki način, mada oni još to bježe od toga, da ona na neki način preuzeme odgovornost za jedno učinkovito mjerenje učinkovitosti i konzistentnosti ponašanja. Ali ne samo oni, moraju mediji, mora civilno društvo u pozitivnom smislu. Pa centri civilne inicijativa mjere određene stvari, naš zastupnike, vlade, ok, neka mjere to. Ali trebali bi to mjeriti na malo drugačiji način, ne samo koliko ste puta bili na sjednici, nego sadržajno, kvalitativno se mora uvjeti u taj prozor. Znači, ko ima pravo da bilo čiji glas, Mateje, vas, Ante, ovog onoga, pa 4 godine čeka otac, majka da da glas svoj, temeljno ljudsko pravo. Pa onda ti listići završe u vrećama na Blidinju, ne znam gdje sve i tako da. Pa moramo se izboriti i moramo doći do činjenice, imamo li mi snage da na izborima promijenimo početak te izvor političke korupcije. To je taj ključni monitoring. I kad to sve uspijemo, to neće ići brzo, ali već je predsjednik Središnjeg izbornog povjerenstva podržao ovu raspravu koju se nam govori, izašao poslije. I rekao, bez informatizacije, bez 6000 računara na svakom biračkom mjestu da postoji, bez skeniranja i istovremenog ulaska podatka tamo, to su. I bez činjenica, vajmo se mi zalagati za obveznog glasova. Pa Novi Zeland, demokratske zemlje, tamo najjače razvijene zemlje imaju obveznog glasa. Pa daj glas kome god hoćeš. Ali izađi na glasovanje. Ali oni ako postignu ovo da ubiju u vjeru da se ne može ništa promijeniti na izborima, pa blizu su. I da postoji ta puna kontrola, džabe nam i ovaj monitoring i sve skupo. Dakle, monitoring je ovaj pojam puno širi, ali je ključan pojam. I evo, drago mi je da ga vi prepoznajete već ovdje i otvarate, to je jako pozitivno. I ja sam uvjeren da mi trebamo biti lideri u pozitivnom smislu uvođenja ovih demokratskih standarda i načina ponašanja. Nemojmo kalkulirati jesmo li sad u vlasti, nismo. Doće vrijeme, vjerujte. Bićete ponosni što ste pripadali jednom ovakvom načinu razmišljanja. Već sada, evo Ante i svjedok, bili smo nedavno u Londonu. Bili smo na skupu nakon pobjede konzervativaca. Konzervativci su u zadnjih nekoliko godina otvorili 2 milijuna radnih mjesta u Engleskoj. Koliko i 27 zemalja ostali se smo? Tamo su mladi ljudi, 25 godina je ministar sada gospodarstva u Britaniji, sa 25 godina je bio direktor Chase Manhattan Banke u Njuru. I pozvan je, i ti dečki sada nameću pravila ponašanja. To ja želim, da vi sutra se osposobite i da uđete u taj prostor i na liste i ove, da dobijete veću potporu, naravno, da dobijemo, da možemo konzumirati to odgovorno. Sad su nas malo skresali, jednom 15-20 tisuća, malo mi nismo bili na razini u nekim stvarima, ali imamo sad već iskustvo i već na idućim izborima trebamo podići tu stopu zajedno s drugima, praviti okvir širnih.